Dobar dan svima. Danas ću vam jedan kratak video snimiti, nemam vremena. Znam da sam najavila da će biti uskoro uživo, međutim, očito još nije vrijeme za to. Imam sve tehničke predispozicije, ali naprosto mi, eto, nemam niti vremena, niti osjećam trenutno sada onaj žar, moram to sada učiniti. Pa kad će doći pravi trenutak, ja ću vas obavijestiti. Malo sam izgleda prije skočila, odnosno prije rekla hop, nego skočila, kako se to kaže. Uglavnom, bit će kad će biti pravo vrijeme. Htjela sam vam u stvari nešto pričati, samo malo, ne o prehrani, jer ja nisam prava osoba da vam može pričati o prehrani, ali dati jedan, evo recimo, jedno iskustvo iz našeg života. To sam vam već pričala, mnogi ste me i pitali kako je moj suprug. Znači, on ima dijagnozu psorijatičnog artritisa, što je u stvari po klasičnoj medicini, to sam vam rekla, neizlječiva autoimuna bolest. Mi ne vjerujemo u neizlječivo i, dakle, kao što sam rekla, tražimo rješenja da mu bude bolje. I obzirom da on najviše vjeruje u hranu, doista je pročitao jako, jako, jako puno literature i tu je, što se hrane tiče, su ogromne razlike i veliki, veliki... jedna teorija pobija drugu i u principu više ne znate šta je pravo, šta je krivo u svemu tome, ali opet može se doći do nekih zaključaka, a u principu mi ih isprobavamo pa vam govorimo o nekakvom praktičnom iskustvu. Dakle, od drugog drugog je moj suprug bio mjesec dana samo na sirovoj hrani, dakle do kraja drugog mjeseca, nešto malo manje od punih mjesec dana. Dakle, isključivo samo voće, povrće, ništa sirovo, nema kave, nema ničega, znači samo ti čajevi za čišćenje jetre. A sada je već 28 dana isključivo na postu, dakle ne jede ništa, pije samo vodu i eventualno popije 1 deci soka u danu. Dakle, apsolutno ništa, 28 dana, pritom najnormalnije radi kao inače, nimalo ne mijenja svoj ritam života, znači nije na godišnjem, nije na bolovanju, neodmaran, klistira se 2 puta dnevno, jer kad je takav post mora se klistirati, ali dakle uz normalan životni ritam. I mnogi pitaju, pa kako on to može? Pa kad se čovjek odluči na nešto, onda može sve. Kad ima sveti cilj ispred sebe, onda ništa nije žrtva, nego je to skroz normalno. Dakle, nije umro, nije bolestan, osjeća se vitalno, osjeća se zdravo. Imao je krizu koja je trajala jedno 2 tjedna, nije to bilo lagano izdržati jer mu se naravno jelo, ali ne zato što je gladan, nego zato što imamo potrebu žvakati, unositi hranu u tijelo, ali sada je rekao da bi mogao još tako do kraja života kako mu je krenulo, naravno da neće, prekinut će on to ubrzo. I kod posta je jako važno u stvari da se čovjek onda postepeno vraća na jelo, dakle počinje od onog komadića banane pa nadalje. Ali uglavnom, htjela sam vas time motivirati da znate da se može izdržati, da se to može uz normalan ritam, a kamoli kad ste u nekakvim okolnostima, kad odete na taj vođeni post u nekakvu instituciju ili kada ste okruženi sa drugim ljudima koji to rade, onda je to jednostavnije i lakše. Međutim, htjela sam pričati o nečem drugom. Htjela sam pričati o tome da prije svega o glutenu i o pšenici, zato što zaista ne moramo mi biti alergični ili imati intoleranciju ili imati celijakaliju pa da imamo problema sa glutenom. Definitivno, po našem iskustvu u našoj obitelji, mi smo došli do saznanja da taj gluten, odnosno da današnja pšenica definitivno je zaista štetna za ljudski organizam. Tu ne govorimo o pšenici od prije, ne znam, 50 ili 60 godina koja je bila ono autohtona i drugačija. Ta pšenica, ako se sjećate, pšenica je uvijek bila visoka. Ono, znate, ona zlatna žitna polja koja se talasaju. Uvijek je bila visoka i taj klas je bio mali, malo i sitno je bilo to zrno i to sjeme. Danas je pšenica niska. Gdje danas možete vidjeti visoku pšenicu? Nema više onih zlatnih žitnih polja. To je nisko i plod je debeli i sjeme je veliko. To je ta genetski modificirana hrana. Dakle, prilagođeno je
zrno tako da ima maksimalnu apsorpciju, tako da se u stvari maksimalni su prinosi. Pšenica je niska tako da je u stvari vjetar i vremenske prilike ne unište, ali u stvari ta pšenica danas više nije zdrava i ona uzrokuje zaista velike bolesti u našem tijelu. To je sve puno ljepila, u stvari to za naše tijelo nije dobro. Dakle, kruh nekad i kruh danas i pšenica nekad i pšenica danas, to nije ista stvar. To nije ista stvar. Ova današnja nam definitivno svima šteti. Imali alergije, intolerancije, celijakaliju ili ne znam šta ili ne, svima šteti. Pa vas zaista, evo kažem vam onako od srca, da razmislite o tome da ukinete iz prehrane sve što ima veze sa glutenom, odnosno sa pšenicom, ili to maksimalno minimizirate. Ako imate bilo kakvu bolest, da napravite test. Nemojte to jesti mjesec dana. Evo, samo mjesec dana pa vidite kako se osjećate. Dakle, ili nabavite, što je danas vrlo teško, ali je moguće i dosta je skupo, onu staru autohtonu pšenicu. Postoje ti nekakvi izvori, zaista je skupo, ali može se nabaviti. Ili radite kruh od nekakvih drugih namirnica, on se može napraviti iz od povrća i od badema ili drugih nekakvih takvih namirnica. Dakle, ne mora biti isključivo od pšenice. I sve što ima veze, znači i riža i pšenica i sve što sadrži gluten vam u stvari nije zdravo. Probajte, evo. Nemate šta izgubiti. Druga stvar koja se nikako ne preporuča ukoliko imate bilo kakvu bolest i ako se želite nekako prirodno liječiti, to je mlijeko i svi mliječni proizvodi. Dakle, mlijeko i svi mliječni proizvodi, i jogurti, i kiselo mlijeko, i kefir, sve, i sirni namaz, i sir, sve. To ne govorim za čitav život, govorim u periodu dok se liječite ili dok se želite očistiti organizam. Pšenica svakako, mlijeko i mliječni proizvodi svakako i naravno, pogotovo kod teških nekih bolesti, pogotovo ovakvih autoimunih, meso. Meso, jer je veliki proizvođač, zakiseljuje jako organizam. To su tri, dakle i u svakom slučaju se preporuča sirova prehrana. Pokušajte, evo, stvarno vam savjetujem, pokušajte mjesec dana jesti samo sirovo voće i povrće. Sad dolazi i proljeće i ljeto i bit će zaista raznih vrsta i voća i povrća i veliki izbor i može se, pogotovo puno zelenog, i zaista se može ovaj jelovnik lijepo uskladiti. Čisto evo za vaše zdravlje, ako imate problema sa sinusima, sa alergijama, sa šmrcanjem, kihanjem, kašljanjem, bilo kakva autoimuna bolest, bilo kakva kronična bolest, problemi sa crijevima, sa nadimanjem, ne znam, sa proljevima, sa kožom, sa štitnjačom, mjesec dana sirove hrane, bez glutena, bez mlijeka, mliječnih proizvoda, mesa, ja vam garantiram da vam neće biti potrebne tablete. Naravno da je sve to skupa nekako povezano i sa drugim aspektom rada i sa radom na emocijama i sa radom na našoj psihi, ali već se i prehranom puno može učiniti. Ja sam čisto za probu, znači ja sam bila sa suprugom na sirovoj hrani i onda sam počela ipak unositi i kuhane namirnice i počela sam unositi i kruh. Počela sam jesti normalan kruh, međutim zaista sam primijetila da sam počela imati opet nekakve lagane, znači i od nadimanja do problema sa spavanjem. Tako dalje. I čim sam izbacila ponovno kruh, toga više nije bilo. A nemam ni intoleranciju, ni nikakvih problema na gluten. Ali on očito to opet izaziva nekakve, s obzirom da ja već suptilno osjećam svoje tijelo, opet izaziva nekakve suptilne ili malo značajnije promjene u tijelu. Dakle, ja nisam za to da budemo radikalni i da se samo svega odričemo, trebamo znati u svemu i uživati. Ovdje govorim o liječenju, ovdje ne govorim o načinu i stilu života, ali i način i stil života je generalno, znači ne moramo stalno se svega odricati, ali napraviti svoj život takav i našu prehranu u tom smjeru da maksimalno smanjimo te namirnice koje nisu dobre i zdrave za naše tijelo i da što više jedemo one koje jesu. Jer danas se uglavnom prehrana sastoji na riži, na tijestu, ne znam, na kruhu, na pecivu. Mislim, na to ono, ja znam da je najlakše u brzini i u pauzi otići kupiti burek, pecivo, nemam pojma, nešto i to prožvakat, ali time šta činite svome tijelu. Eto, to sam vam htjela iz srca predložiti. Ima jako puno dijeta, ono koje stvarno imaju onako brzinske one efekte, rezultate koje su bazirane na mesu.
što time činite svom tijelu, niste ni svjesni, apsolutno ga zakiseljujete i punite ga otrovima, pogotovo ovo današnje meso koje je puno antibiotika. S jedne strane ono, smanjimo kile, a s druge strane zakiselimo organizam i učinimo mu takvu štetu da to nije normalno, tako da vam niti to ne bi preporučila. Znam da sad dolazi vrijeme kad će mnogi ići na dijete, jer sad je vrijeme za još malo i badekostima i tako dalje. Stvarno je to, iz najbolje namjere vam preporučam, nemojte ići na ove dijete sa mesom, jer nećete time u stvari svom organizmu učiniti dobro. I inače svi koji zastupaju ono jedenje mesa kao način ono prehrane, ima samo mesa i masnoća i čak bez tih žitarica, mislim da to isto dugoročno nije dobro. Ali opet, to je naše iskustvo i mi smo isto neko vrijeme pratili Anitu Šupe i po tom protokolu jeli, ali se kod nas i to pokazalo da to nije u stvari ispravan način ishrane. Nisam od onih koji su rigorozni, koji kažu, ne znam, koji govore o zabrani jela mesa ili tako dalje. Dakle, neću na taj način govoriti. Govorim ovdje o zdravstvenom aspektu. Sve umjereno i ništa rigorozno, i u stvari onako kako su nam i zubi napravljeni. Kad pogledate našu strukturu zuba, bit će vam jasno za koju vrstu hrane smo rođeni i kako je naše zubalo organizirano. To sigurno nije za, nemamo očnjake da trgamo i jedemo meso, nego potpuno drugačije zubalo. Za dugo žvakanje, inače je kod jela jako važno da što duže žvačite, maltene dok vam se hrana u slinu ne pretvori, jer time olakšavate i vašem probavnom sustavu. Eto, to je to. Dakle, ozdraviti je moguće i tako da se uskladimo sa prirodom. Dakle, da jedemo ono što nam je priroda dala, nikakvu prerađenu, pakiranu i obrađenu hranu, nego doslovce najprirodniju moguću, najbolje onu koja je sa sunca i prilagođena, dakle, našem zubalu. I za početak izbaciti sve što ima veze sa žitaricama i sa glutenom i sa mesom, i mlijekom i mliječnim proizvodima, i sigurno ćete svjedočiti u krajnjem slučaju poboljšanju vaše zdravstvene slike, a nakon nekog, inače liječenje od teških autoimunih ili kroničnih bolesti vezano uz prehranu može trajati i 2 godine, pa čak i više, ali pokušajte sa prvih mjesec dana i pogledajte rezultate. Ako vidite da vam to djeluje, onda sami imate priliku odlučiti hoćete li tako nastaviti ili nećete. To nije čitav život, to je dio života, to je samo dok se liječimo, a kasnije kad smo izliječeni, onda ćemo prilagoditi prehranu tako da imamo svega, ali u nekakvim normalnim i umjerenijim, ajmo reći, omjerima i odnosima. Eto, toliko. Lijep dan vam želim. Na kraju ovo bio ipak malo duži video, a šta ću kad volim puno pričati. Do nekog sljedećeg videa. Pozdrav!